Ona je došla onim u devet sa burom u devet bofora. Iz njenog srca prosulo se svih devet ljubavnih mora. Ona je imala grudi gdje bi svetac htio leći i rudnik gdje sam udarnik bio, makar bi ona to morala reći. Sve to za mene ne bi trajalo duže od jutra, da nisu bez objave rata počeli topovi tući iznutra. Učio sam je jesti škampe i gdje u pravilu da gnje niču, a za žutih mirnih noći išli smo s barbamatom na sviću. Samo zbog nje naredio sam da te noći mjesec toči med, da nikad ne urode smokve i da njen vlak promjeni vozni red. Sreo sam je i ovog ljeta zagrljena s nekim dancem priča, valjda strancu objašnjava šta je to barba mate, a što svića. Oh.